Nisam skontao. Evo, tu je u garaži. 44. Pazi, glavu, nemoj tako da vidi. Stavi na sredini stani. 64. Znaš, i tu je. A, staviš 64, dakle. A gdje nemaš i tako? 74, specijalki. Budeš kada nas išao? 84. Koliko je? 2. Čekaj, Nije pen, ti slajn. 24. Sam glava. Evo. Ne, vino fino. Hi. Ja, priča koliko rata. Idemo na veliki. Joj, ovo je bilo dobro. Ovo je bilo dobro. Ne, recite da mora pogoditi tamo onu stranu. Vidiš ti da ne treba teći puno. Dok se još zagrije. Kad to ne držiš 100 godina. A tu smeta, ne naš. Mislila da smjernja to. Hop, stops. Ti isto je žigao. Hoćeš da spiš? Malo ga šamara živo desno. Ja mislim da sjedi na kantu. Ne, ti. Kaj sjedi vam na kantu? Ne može to. Daj. Jo, sjedi. Kaki sjed. Kome tako je? Hop! Nisam bio na kantu. Ha? Znači, ovo sam bio sve. Mladene, Molim. da mu izneseš ovu kantu i cijeli ovdje. Neće, ne mora gražena. U skjeta? Da donese stol? O! Pa vidite se prigrijati, treba ima vam igrača.